Jedan od najtraženijih domaćih izvođača, Ivan Zak, dobio je još jednu potvrdu za svoj rad. Za bolju od najbolje nagrađen je zlatnom pločom. Drugim riječima, prodano je više od 7000 primjeraka ovog albuma. Zaista pravi fanovi, i ja kažem da je to moj najstroži žiri, jer oni kad kupe tvoj CD, dali su ti glas. I hvala im na tome. Na tome su mu došli čestitati i brojni kolege. Pa veliki uspjeh, i to se zaista danas rijetko dešava, diskografi, rijetko i drugi diskografi dodjeljuju svojim izvođačima zlatnu ploču, tako da to raritet, mogli bismo reći, na našim prostorima, pa smo tim više i ponosni i sretni kada to možemo uručiti našem izvođaču. Upravo zahvaljujući publici, ime Ivana Zaka postalo je sinonim za sve dobre zabave u regiji. Prepoznali su njegovu strast kad je glazba u pitanju. Najteže je pronaći svoj stil. Svoj stil da pronađeš u današnje vrijeme, da bude prepoznatljivo čim krene tvoja pjesma, prvi tak, dva, tri, da ljudi odmah prepoznaju, to je taj pjevač. On je u tome uspio. Glazbeni urednici i kolege autori će reći da je razvio svoj pravac. Mogu zapravo reći da je Ivan jedan od rijetkih izvođača koji je zapravo napravio svoj neki pravac. Dakle, danas postoji normalna terminologija u muzičkim krugovima. Kad čuješ neku pjesmu, ljudi znaju reći, ovo mi je Zakovski, ovo je Ivan Zak. To mu je najveći zapravo uspjeh. To sam ga skužio odmah na prvoj pjesmi i ja mislim da se on sjeća da sam mu odmah čestitao i rekao, ne traži ništa i niku, to si ti. A put do uspjeha je trnovit, jer jednostavne formule za hit nema. Pravi hit je onaj koji dolazi zaista od publike kad ga ono neka masa baš prihvati kao nešto svoje u tom trenutku. Ne znam, to možete prepoznati već nakon neke pjesme koja nakon mjesec dana već počnu pjevati. Ja ne poznam ni jednu osobu koja nije prošla trnovit put do uspjeha. I to je normalno, to je prirodno. Šta je teži put, to je slađi uspjeh i to je veći uspjeh. Meni nije žao ni jednog dana, ni jednog segmenta iz moje prošlosti. Šta ti je teži put, to bolje znaš cijeniti uspjeh. Najbolje to znaju mladi autori koji pokucaju na mnoga vrata prije nego postanu prepoznatljivi. Od velike količine informacija je, čini mi se, teže opet nego prije, od prevelikog izbora. Ali nekakvim konzistentnim radom i upornošću mislim da je u svakom slučaju moguće ostvariti uspjeh ako znaš što radiš i ako vjeruješ u to. I upravo je zato ova nagrada još slađa, jer je Ivan Zak i autor svojih pjesama. A sudeći prema reakcijama obožavatelja, ovaj uspjeh mogao bi se ponoviti. I to uskoro.